Tomislav Prpoš, predsjednik gradskog odbora Demosa Prijedor i nosilac odborničke liste koalicije Demos NDP, rekao je da je Demokratski savez tokom dvije godine postojanja na političkom nebu u Republici Srpskoj pokazao svoju ozbiljnost te da je uvjeren da će nakon izbora biti dio lokalnog parlamenta u Prijedoru. Zadovoljan je što su mještani iz Djelara dobili dionicu lokalnog puta u dužini 480 metara. Mi potvrđujemo da smo narodna stranka, kako nam je i u nazivu Demos. Potvrđujemo i nastojimo da se razumijemo građane Prijedora i njihove potrebe. Jeste istina da je ovo kampanja, ali i da je to su povodi, da je to pokazujemo kao stranka, da smo ozbiljna stranka, da možemo izvršiti i ozbiljne projekte. Sredstva su obezbijedili donatori i aktivisti Prijedorskog demokratskog saveza. Mještanin Mladen Zdjelar naglasio je da će dionica lokalnog puta mnogo značiti za 15. domaćinstava ovog zaseoka. Okupili smo se danas lijepim povodom, vršimo otvaranje dionice putnog pravca za Zdjelare u dužini od gotovo 500 metara, vrijednost investicije oko 100.000 maraka. Zahvaljujemo se Demosu, narodnoj stranci koja je djelovala na nas korektivno, koja je usmjerila i kanalisala naše težnje da konačno ovaj posao završimo, privedemo kraju. U Demosu najavljuju još projekata poput rješavanja rasvjete i nasipanja puteva.